Evo mene opet. The Philosopher's Court. Filozofski teren. Šta ćemo danas? Nije košarka, nema igrališta. Kupanje na moru, takav dan, preljep dan da se to propusti. Pa rekao, idemo malo promijeniti. Iako smo tek počeli, već mijenjamo takav dan. Šta ćemo danas pričat? Inspiracija mi je bol. Mislim malo nešto pričat o boli, malo Schopenhauer. Nešto sam malo nedavno se podsjetio u vezi njega, kako on gledao na život i na bol u životu. Ajde da malo ja sad o tome, malo da se posušim pa ću nastaviti. Dakle, tema dana je bol. Zapravo naš odnos prema boli. Malo sam nešto sjetio se Schopenhauera koji je zapravo pričao o tome. Baš sam malo išao pogledati, sam se sjećao da je on nešto o tome svemu trkeljao u svojim dijelima. On onako pesimističan filozof koji priča o mizeriji života. Pa sam malo išao ga opet proučiti, vidjeti šta je on to zapravo govorio. I zapravo nije sve toliko ni blesavo kod njega, koliko god grozno zvuči. Život je patnja, život je mizerija. Ali mogu se te misli malo organizirati i onda se shvatiti na jedan drugi način. Pogotovo ako naš odnos prema boli nije nužno negativan. Ako shvatimo da bol je zapravo pozitivna, što Schopenhauer kaže. Pa ajde malo da to sad razložimo. Kad mi dođemo na ovaj svijet, kako dođemo plačući? Prvo nas pupe. Mi proplačemo, udahnemo onaj zrak u pluća na koji nismo navikli i to nas boli i mi plačemo. Nas boli jer je promjena. Do tada smo bili u onoj tekućini unutar utrobe, jel? Cijeli život je zapravo promjena. Cijeli život mi rastemo, razvijamo se. Sve to cijelo vrijeme bol je prisutna. Jer što je bol? Bol je signal. Bol je signal tijelu da nešto treba da se mijenja. Staviš prst na vatru, počne da peče, da boli, moraš skloniti prst. Žulja te guzica jer sjediš već dugo vremena u istom položaju, pa trebaš pomaknuti guzicu da promijeniš, pa će prestati da boli. Gladan si, boli te želudac, moraš da jedeš. Jel' tako? Znači, što je Schopenhauer rekao, što je život? Život je gonjen jednom voljom. Znači, volja, bilo. To je ona sila koja pokreće život. Zbog te volje postoje potrebe. Potrebe da jedeš, potrebe da, oprostite na izrazu, da jebeš, da se razmnožavaš. Potrebe da rasteš, potrebe da imaš odobravanja drugih, da se osjećaš dobro, potrebe da te vole i imaš potrebu isto za samoostvarenje na kraju. A sjetimo se Maslowove piramide potreba, jel? Od one osnovne potrebe za jednostavno fizikalne potrebe što imamo, da jedemo, da pišemo, da znamo šta sve već radimo. Pa zatim potrebe da imamo sigurnost, pa potrebe da smo priznati od strane drugih i onda samo neko ostvarenje na vrhu. A sve te potrebe, zbog tih potreba mi osjećamo bol, jer su neispunjene. Osjećamo bol dok ne pojedemo, dok se ne nahranimo. Osjećamo bol u srcu jer nismo voljeni. Kad smo voljeni, onda nam je bolje. Osjećamo bol jer se mučimo i radimo da se popnemo na Mont Everest. I kad se popnemo, onda smo u tom trenutku sretni, bola više nema. I tu je onda Schopenhauer definirao bol kao pozitivno, kao nešto što postoji. A sreću, happiness, kao nešto negativno, zato jer ne postoji. Jer što je happiness, što je sreća? Sreća je odsustvo boli.
Znači sreća zapravo ne postoji, bol postoji, a sreća je odsutnost toga što postoji, znači jednostavno nešto nepostojeće. Pa zvuči malo grozno, kako to da sreća ne postoji, a bol postoji, pa kakav je to život? I tu sad dolazimo do biti, glavne biti, onog što ja zapravo želim reći. A to je ne bol, bol je neminovnost. Bol se ne može izbjeći. A stvar je onda kako se mi postavimo prema toj boli. Razumijete? Sad mi možemo birati da kad nešto boli da je to patnja i da se skupčamo u položaj fetusa i da ništa ne napravimo, trpimo, plaćemo i ne znam šta. Ili možemo da prihvatimo bol kao životnu neminovnost, kao nešto pozitivno, nešto što nas tjera da mi nešto učinimo sa sobom i sa svojim životom. Ako smo gladni, da se nahranimo, da naučimo loviti ribu ili šta već treba, da zaradimo neku lovu, da odemo u dućan, kupimo hranu. Jel? Šta god da je. Ako imamo bol u srcu jer želimo usvojiti neku djevojku, pa idemo se malo razviti, omočati, obogatiti, da budemo bolji, ljepši, pametniji, pa da osvojimo tu djevojku. Tako. Znači, jednostavno prihvatiti bol kao motivacijski faktor, kao izazov. I zapravo biti sretan da ta bol postoji, jer ti je ta bol uputa da nešto napraviš sa svojim životom. I što ja uvijek kažem, zahvali se svom onom buliju u školi. Ako se sjetimo Georges St-Pierre, Israel Adesanya, Mike Tyson, svi su oni bili bulijani u školi. Tukli su ih. I šta su oni napravili? Otišli su u boksački klub, u MMA ili koji već klub, otišli su trenirati, postali su jaki, postali su neuništivi, postali su prvaci svijeta. Da nije bilo tog bulija, da nije bilo boli, ne bi nikad to postigli. O tome ja govorim. O odnosu prema boli. Bol je dobra, bol je pozitivna. E sad, nisu svi ljudi na ovom svijetu Mike Tyson i Georges St-Pierre ili Israel Adesanya. Nisu svi ljudi ni Stalin, ni askete neki, ni stoici. Nisu svi u stanju takav imati odnos prema bolu. I za takve, da kažem, slabiće, a ima i puno, opet postoje neke upute kako mogu lakše provesti svoj život i odnosit se prema boli. Prvo znači shvatiti da je sve to samo subjektivna stvar. Ti bol osjećaš kako ti osjećaš, ti definiraš odnos prema bolu. I sad bi ja onda rekao da najbolji način zapravo da se nosite s tim je da budete svjesni. Ok? U kom smislu svjesni? Ne kao Buda. Buda je zapravo bio toliko svjestan i toliko je razumio bol i toliko je bio u stanju odbaciti sve te potrebe. Jer kad nemaš potrebe, onda si sretan. Jer te potrebe koje imaš uzrokuju bol. A sreća je odsutnost boli. Znači kad nemaš potreba, nemaš boli i sretan si. A on je bio toliko zapravo sposoban da mu ništa ne treba, da mu čak nije trebala ni hrana. Čovjek je mogao živjeti na prani. Samo je disao, pijao zrake sunca i pretvarao sunčevu energiju direktno u energiju svojih ćelija, na to je pogonio ćelije, nije morao kroz hranu. Znači, nije svako Buda, jel? I šta sa nama koji nismo toliko prosvjetljeni, pa imamo te svoje ljudske potrebe? Ja bih rekao, najbolje je onda jednostavno biti svjestan tih svojih potreba. Znači, kad ti si gladan, budi svjestan da si gladan.
I onda kad se nahraniš, budi svjestan da si se nahranio i da si sad sretan. Da nemaš tu bol, potrebu, tu bol što si gladan. Budi sretan da si pojeo, da nema više te boli. To je jedan mali trenutak sreće u životu. A naravno ako ti nesvjesno jedeš, ako si non stop si gladan, non stop ti nešto treba i u onom trenutku kad pojedeš nisi ni svjestan da si pojeo jer opet doćeš da jedeš jer si gladan, ne, tako živiš nesvjesno, nikad nećeš ni osjetiti sreću. Trčiš kroz život, nisi svjesan ni odnosa s ljudima koje imaš. Znači opet se vraćaš na Maslova sad, na onaj viši stupanj malo gdje ti treba nekakva interakcija s ljudima, da se osjećaš sretan. Ako tako nesvjesno prolaziš kroz život, da imaš samo te neke površne interakcije s ljudima, kako si, dobro sam, idem dalje, pitate neko kako si, ti kažeš dobro sam, što lijepo samo pričate kako si, ljudski, kako da stanete. Znači treba usporiti taj život, biti svjestan u svakom trenutku da zapravo ti neku tu svoju potrebu zadovoljavaš i da je ispunjena. Znači, kad osjećaš da je tvoj život ispunjen, onda si zapravo sretan jer nemaš tu bol. Znači, moraš biti svjestan cijelo vrijeme svog življenja, u svakom trenutku. I tad nema boli. I to je onda sreća. A u sljedećem videu, koji će biti možda s košarkaških terena, možda neće, htio bi onda pričati malo o tom otuđenju. Kako mi dođemo u to stanje da smo nesvjesni i nesretni i da se otuđimo zapravo i od drugih, ali i od samog sebe. Ali to drugi put. Ajde, toliko za danas. Puno hvala svima što ste gledali, nadam se da vam je zanimljivo, da vas potakne ovo na neko razmišljanje i ubacite nešto u komentare da vas čujem tamo, dajte neke prijedloge ako imate za koju temu, ako želite da popričamo. Toliko, ajde, živjeli, bog, čao. Evo, kad već pričamo o boli, čisto da znate da se moj kameraman polomio hodajući na tračke u flip-flopsima. Evo vidite, raskrvario se čovjek. A opet, bol, tamo ništa bol ne znači, on to može podnijeti, on je sretan. Ok, flip-flops backwards.